Ako niste sigurni koju fleksibilnu osovinu i lanac za čišćenje odvoda koristiti, onda je ovaj video za vas. Pokrit ćemo sljedeće teme: odabir pravog bušača, povezivanje bušača s vašom fleksibilnom osovinom, korištenje prave fleksibilne osovine za vaše specifične potrebe, a zatim, naravno, malo o prednostima različitih vrsta lanaca. Možete koristiti i bušač s kabelom ili bežični bušač. U oba slučaja želite biti sigurni da ne koristite funkciju udarnog bušenja na tom bušaču, jer će to uzrokovati oštećenje vaše fleksibilne osovine i vaših nastavaka na kraju. Ako planirate koristiti bežični bušač, obavezno nabavite dodatne baterije jer je to važno. Sve dok taj bušač ima steznu glavu od 10 mm, može prihvatiti svrdlo promjera 10 mm, bit ćete u redu. 10 mm je 3/8 inča. Trebate imati bušač koji ima slip steznu glavu ili ograničivač obrtnog momenta. To nije činjenica, ali općenito. Metalna stezna glava obično će imati bolju funkciju slip stezne glave od plastične. Vaš bušač mora imati između 30 i 70 Nm obrtnog momenta ili džula i želite brzine u rasponu od 900 do 2000 okretaja u minuti, po mogućstvu. Bušač s varijabilnom brzinom. Razlog za to je što se brže lanac za čišćenje odvoda centrira, dok se sporije odbija unutar cijevi. Ovako ćete se kretati kroz raskrižja i zavoje. Pokažem kako spojiti vašu osovinu s vašim bežičnim bušačem. Kao što možete vidjeti ovdje, imam spojnik osovine i ovaj spojnik osovine koristi 6 set vijaka za zaključavanje osovine u adapteru. To se zatim uklapa u vaš bežični bušač. Možete nabaviti one koji su krimpovani na mjesto, ovi su prilično popularni, ali nedostatak krimpovanih spojnika osovine je taj što su skloni lomljenju. I naravno, kada ih trebate zamijeniti, morate zamijeniti cijelu osovinu ili kupiti cijeli novi adapter kako biste zamijenili ovaj dio, dok je onaj koji se drži s set vicima jednostavno odvezan, skraćen i zatim ponovno učvršćen, brzo i lako omogućuje vam da krenete. S druge strane ovog adaptera osovine imam zaključavanje osovine i koristim ovo zaključavanje osovine kako bih rukav ovdje i rukav ležaj držao što bliže izvoru energije. Razlog zašto to radim je ako udarim u čvrstu prepreku s jednim od svojih lanaca za čišćenje odvoda, inercija tog trenutnog zaustavljanja će proći kroz fleksibilnu osovinu i vratiti se ravno do vašeg adaptera koji je povezan s vašim bežičnim bušačem. I naravno, vaša slip stezna glava trebala bi se uključiti u vaš bušač, ali ako se to ne dogodi, taj bušač može početi rotirati i potencijalno uzrokovati ozljede. Sada je malo vjerojatno, ali ipak, znate, bolje je biti siguran nego žao i iz tog razloga držim svoj rukav što bliže kraju bušača kako bih, na primjer, ako se dogodi da se savije, rukav sam po sebi pružio dodatnu zaštitu u sprječavanju da se oštri dio ovdje savije. Obično, ako se osovina savije, to je vrlo malo vjerojatno i vrlo rijetko, ali ako se to dogodi, obično je unutar ovog područja ovdje. Kada birate fleksibilnu osovinu, postoje 3 čimbenika koje treba uzeti u obzir. Prvi čimbenik je promjer cijevi u kojoj ćete raditi. To je jednako važno kao i drugo razmatranje, a to je prosječan broj zavoja koji imate na toj cijevi. I treća stvar koju treba uzeti u obzir je koliko će razgovora biti potrebno od vas. Na primjer, ako ćete čistiti mast, vlažne maramice ili male korijene, potrebno je puno manje riječi da se zaključi taj zadatak, nego što bi bilo potrebno reći uklanjanje cijevne obloge ili struvita ili nešto slično.
Dakle, ta tri faktora određuju koju dužinu i koji promjer osovine trebate odabrati. Tanja, osovina je fleksibilnija, ali to dolazi na račun obrtnog momenta, dok deblja osovina može imati veći obrtni moment, ali je stoga manje fleksibilna. To znači da, na primjer, nećete moći provući fleksibilnu osovinu od pola inča ili 12 mm kroz spoj od 2 inča, jer je radijus savijanja fleksibilne osovine od pola inča mnogo veći od radijusa savijanja spoja od 2 inča. Kao opće pravilo, volim koristiti fleksibilnu osovinu od 6 mm ili četvrt inča i za vaše cijevi od 2 inča. Kada su u pitanju cijevi promjera 3 i 4 inča, koristio fleksibilnu osovinu od 8 mm, 5-16 inča, a to je, ako ima više zavoja, ako ima manje zavoja, trebam više obrtnog momenta. Nadogradio bih to za cijev od 4 inča, preporučio bih nadogradnju na 10 mm, 3-8 inča fleksibilna osovina, s većim obrtnim momentom i razlika u fleksibilnosti nije toliko velika. U stvari, 10 mm fleksibilna osovina je moja omiljena. Međutim, u trenutku kada prelazite s cijevi od 4 na 8 inča, trebate koristiti fleksibilnu osovinu od 12 mm ili pola inča, posebno ako planirate uklanjati struvit, tuberkulaciju, naslage vapna, naslage urina i slične stvari. Što se tiče odabira odgovarajuće duljine osovine, mogu vam jamčiti da duža nije nužno bolja. Razlog zašto to kažem je taj što su ove osovine učinkovitije na kraćim udaljenostima, što je vaša osovina duža. To će vam biti potrebna veća snaga, te za prijenos te snage na alat na drugom kraju preporučujem da izmjerite prosječnu udaljenost od svojih pristupnih točaka i nabavite osovinu koja je upravo te dužine. Ako vam je potrebna dodatna doseg, uvijek možete nabaviti spojnik osovine. Izgleda ovako. I u osnovi možete povezati jednu osovinu s jedne strane i drugu osovinu s druge strane, čime dobivate dodatni doseg. U stvari, spojnici osovine imaju kapacitet za povezivanje dviju osovina različitih veličina. Tako možete imati, na primjer, osovinu od pola inča koja vam daje snagu do određenog trenutka, a zatim osovinu od 3-8 inča koja vam pruža veću fleksibilnost dalje, tako da vaš bežični bušač treba manje napora. Većina iskusnih korisnika kupuje dvije odvojene osovine, specifično zato što je lakše nositi ga sa sobom na terenu, a istovremeno je druga prednost ta što, ako slučajno savijete tu osovinu tijekom rada, imate još jednu osovinu dostupnu u svom kombiju koju možete jednostavno uzeti, nastaviti raditi, a kasnije odrezati taj savijeni dio i ponovno spojiti svoju osovinu s bušačem. Dakle, razgovarajmo malo o različitim vrstama lanaca, njihovim primjenama i prednostima. Ovdje je, na primjer, kružni lanac. Cirkularni lanac je najbolji za funkcije uklanjanja kamenca. Razlog tome je što, kao što možete vidjeti ovdje, ovaj lanac ima mnogo tvrdih dijelova spojeno na rezni rub, a rezni rub je mnogo veći, što znači da u bilo kojem trenutku ima više zuba na unutarnjem promjeru, unutarnje površine te cijevi, nego recimo na običnom lancu. Sada, kružni lanac ima tvrde metalne dijelove spojene na rubu, što je bolje za vitrifikovanu glinu ili cijevi od ljevanog željeza. Imamo istu verziju za PVC cijevi i, kao što možete vidjeti, nema tvrdih metalnih dijelova spojeno na vanjski promjer ili na reznu ivicu ovog lanca za čišćenje odvoda. Ovaj kružni lanac dolazi u raznim veličinama. Ovdje, na primjer, imamo lanac od 4 inča, a ovdje je lanac od 3 inča. Kao što možete vidjeti, ova mala troinčna cijev očito je namijenjena za PVC, dok je ova mala dvoinčna cijev ovdje namijenjena za čišćenje dvoinčnih cijevi od lijevanog željeza ili vitrifikirane gline. Dakle, to su kružni lanci, prvenstveno za uklanjanje kamenca. Prije nego što pređem na druge lance,
želim napomenuti da vrlo često kupci imaju kombinaciju stezne glave s kružnim lancem kako bi imali rezni rub sprijeda. Tako možete kombinirati ove lance s različitim bušačima kako biste imali prednosti oštrice na prednjem dijelu. Dakle, sljedeći lanac koji imamo je za uklanjanje normalnih blokada. Ponovno, imate lance koji imaju tvrde metalne dijelove na sebi. Ovo ovdje je X-tip, naš najagresivniji, a ovo ovdje je Kroko, koji ima male zube poput ovih. Ovi lanci za uklanjanje blokada dolaze ili s bušačem ili bez bušača, poput ovog. Kao što možete vidjeti, jedan ima bušač, a drugi nema. Kupci ponekad kupuju zasebnu steznu glavu i postavljaju je dalje niz fleksibilnu osovinu kako bi imali veću mogućnost fleksibilnosti, savijanja i navigacije kroz spojeve, ali u svakom slučaju to je također osobna preferencija. Važno je zapamtiti da ove osovine imaju dvije varijante. Ova ovdje je vaš teški lanac, dok je ovaj ovdje lagani lanac. Možete vidjeti razliku između ovih lanaca ako ih pogledate na taj način. Teški lanac je očito teži, dok je lagani lanac tanji i manje gust. Razlog zašto imamo lagani i teški lanac je taj što teški lanac zahtijeva mnogo više snage. To bi moglo biti teško kada se radi s fleksibilnom osovinom od 8 mjeru ili 6 mjeru, jednom od manjih osovina. Dakle, lagani lanac znači da zahtijeva manje obrtnog momenta za okretanje tog lanca. Opet, lagani alati također imaju bušilice na kraju ili bez bušilica. To je opet osobna preferencija. Ono što ćete primijetiti je da cijevi manjeg promjera imaju samo 2 seta karika, dok cijevi većeg promjera imaju 3 seta karika. Cijevi vrlo malog promjera poput ove imat će samo 1 set karika, dolaze u raznim varijantama s ili bez tvrdih metalnih dijelova na rezni rub. Na kraju bih o našem mini lancu za čišćenje odvoda ovdje. To je uglavnom mali hub s vrlo malim količinama lanaca. Dolaze s dužom varijantom za vaše cijevi promjera 2 inča. A imate i one s tvrdim metalnim dijelovima, srezni rub za uklanjanje naslaga iz cijevi. Ovo je neka vrsta hibrida između vašeg kružnog lanca i običnog lanca, ali namijenjena za cijevi manjeg promjera. Posljednja stvar koju bih želio skrenuti na vašu pažnju je Kroko Mole. Kroko Mole dolazi u 3 različite veličine, 30, 40 i 50 mm, variraju u veličinama osovina. Imajte na umu da ne biste mogli staviti ovaj veliki dio na osovinu od 8 mm ili 5-16 jer zahtijeva mnogo više obrtnog momenta za okretanje nečega ovako teškog. Oni su izuzetno agresivni i uglavnom se koriste za obnavljanje spojeva ili mljevenje vrlo čvrstih blokada, neuspjelih obloga, takvih stvari. Tako da završavam svoj video i nadam se da ste ga pronašli korisnim. Ako sam nešto propustio, slobodno nas kontaktirajte. Moja adresa je plumbertools.com ili alternativno ako ste u Europskoj uniji zurtools.com, a ako ste u Ujedinjenom kraljevstvu plumbertools.co.uk. Hvala što ste gledali, čuvajte se, ćao!